Pič sinoć su u emisiji, pitanja novinara, učesnici, elite, iznosili svoje mišljenje na temu aktuelnih dešavanja. Milena Kačavenda se osvrnula na odnos Nikole Lakića i bivše drugarice Ane Ćurčić. Ana je bila veliki džek. Meni je neko dugovao novac, Ana je to izboksovala preko majke Ace Bulića, rekao je Lakić, ovaj sličaj je pratio šesticu, naopravio priču, pa je slušao mene. Meni je konfuzija, on priča o mojoj kontradiktornosti, on decidino kaže da ja pričam mesec i po dana, i ništa ne govorio, a on govorio da kao ja tek pričati. Ja ću tebe je zvezdica, a ti kad tada. Imala je Ana možda propuste, ali neću dozvoliti da ovaj priča svašta o Ani, da li je zvezdica, a ili nije. Ja garantujem da Ana nije uvodila Lakića u njen stan a kamoli spavao u njenom kreveru, rekla je Milena. Kako bih reagovala kada bih hipotetički saznala da je Ana tužila tebe i Đedovića zbog spisa koje imate i da je tražila da joj se jave ljudi koji su uplaćivali novac za nju upitao je Darko, super, ako je vidimo se na sudu. Idemo do nule. Molim Anu da se oglasi da li zna ovog Lakića kvazimo da i nadam se Ivanu Marinkoviću ovde rekla je Milena ja hipotetički imam saznanja da je futbaler iz prošlosti imao neke gej akcije dodala je Milena. Za najnovije vesti kliknite zvon s like i subscribe.